où ja tu samo mogu reći da prema onome što je meni poznato, USKOK u koordinaciji, odnosno kroz izdavanje naloga istražiteljima, drugim riječima policiji, daje određene naloge vezano za radnje iz njihove nadležnosti. Ja o tome naravno nemam preciznih saznanja, a s obzirom da u ovom trenutku traju izvidi, poznato vam je da vam ne mogu ništa više reći, iskreno i ne znam. Ministar USKOK je danas priopćio kratko vezano za uhićenje u Požegi i Slavonskom Brodu. Koliko je taj osoba uhićena, kako se radilo na celoj akciji? Obično te akcije koje provodi USKOK i policija su više mjesečne. Ja sad ne znam točno koliko je ova trajala. Ono koliko mi je poznato, uhićene su dvije osobe koje su osumnjičene za koruptivna djela. Vidjeli ste priopćenje policije i USKOK-a, vjerojatno će biti još neko priopćenje danas i to je u ovom trenutku sve što vam mogu reći. Ministre, Osijek, istraga o zlostavljanju djece u domu, je bila nekakvih akcija i pokrenuta istraga? Policijska uprava Osječko-baranjska je pokrenula kriminalističko istraživanje u tom slučaju, tako da očekujemo da oni rasvijetle sve relevantne činjenice o čemu će kasnije ovisiti daljnji postupci. Nastavno još na ovaj HEP usput, dakle citirat ću Nacional. Predsjednik uprave HEP-a, Frane Barbarić, puno prije ovog lipnja, kada su prodavani viškovi u čak četiri navrata, upozoravao ministra gospodarstva održivog razvoja Davora Filipovića da se hitno nešto poduzme jer će doći do ogromne financijske štete. Dopisi su na znanje osim stranih predsjednika vlada Andreju Plenkoviću, da bi imate li na to komentar, strahujete li? Pa recimo o tome da su, ajmo reći, svi sve znali. Ajmo, kad govorite što ste spomenuli oporbu. Izaći oporbu. Nešto ste opoziciju spomenuli. Ne, u Nacionalu nešto. Citirao sam, dakle, Nacionalu. Da. Ovako. Dakle, već vam je, već je javno i predsjednik vlade govorio o tome, dakle, nakon što se vratio sa Europskog vijeća, mislim da je to bilo 30. ministar gospodarstva ga je upoznao sa tim problemima i već na sljedećoj sjednici vlade, vlada je promijenila uredbu koja je ovdje predmet oko kojeg se vode svi ovi razgovori. Dakle, što se tiče te uredbe, njome je, su građani Hrvatske, ne samo građane, gdje je više od 120.000 kućanstava, sve javne ustanove, vladinim mjerama zapravo zaštićene, upravo ovim mjerama iz te uredbe su zaštićeni da ne bi plaćali račune za plin i do 500% skuplje nego što je u tom trenutku kad znamo da je kontekst rat u Ukrajini, situacija da je veći dio Europe ovisan o plinu iz Ukrajine. Sve zemlje su poduzimale određene interventne mjere, tako i Hrvatska. Dakle, to je jedna stvar. Što se tiče implementacije te uredbe, ona je naravno resorno pod Ministarstvom gospodarstva. Koliko je meni poznat, osnovan je i određeni krizni tim koji je zapravo bio nadležan pratiti što se sve događa na tom tržištu i upozoravati one koji u konačnici donose odluke. Kad je premijer bio upoznat, onda je vlada promijenila odluku i to je sve što je barem meni u ovom trenutku o tome poznato. Zahvaljujem.